Mi smo tvornica keramike u Hunan, Kini. Profesionalni smo u keramičkim proizvodima više od 10 godina. Želite znati kako napraviti keramičku šalicu u našoj radionici? Stvorite kalup. Lijevajte glinu u kalup. Uklonite kalup i popravite ručku. Proces ostakljenja. Stavite stvrdnute šalice u peć za postupak pečenja. Zalijepite naljepnicu na keramičke šalice. Opet pucajte u keramičke šalice za 800 stupnjeva Celzijevih. Provjerite kvalitetu i pakiranje proizvoda. Sve je to napredak u proizvodnji keramičkih šalica. Prihvaćamo OEM i ODM narudžbe. Dobrodošli na vaš upit.